Ako želiš ostvarivati pasivne prihode i sanjaš o onim uplatama koje same od sebe sjedaju na račun, ova epizoda je za tebe. Hej ti, ja sam Tea i dobrodošao, dobrodošla u Radim po svom podcast. Na pravom si mjestu ako razmišljaš o poduzetništvu ili već gradiš svoj biznis i želiš ostvariti velike poslovne ciljeve i to na autentičan način i u skladu sa sobom. Kroz ove epizode podijelit ću s tobom kako graditi biznis i prijeći na sljedeću poslovnu razinu, uz osjećaj uzbuđenja i ispunjenosti samopouzdanja. Spremni? Ok, bacimo se na novu epizodu. Baš, baš sam uživala odgovarajući na vaša privatna, malo osobnija pitanja kroz 100. i 101. epizodu, no vrijeme je da se vratimo na strategiju. Zato i jesmo ovdje. I pritom, među strateškim pitanjima koja su pristigla, jedno je uvjerljivo bilo najtraženije ne samo da je stiglo kroz anketu, nego to pitanje stoji na mom popisu tema već mjesecima nakon što je Nina početkom ove godine pitala nešto slično, a nakon što je Ana na radionici Planiraj kao CEO koju sam održala u četvrtak postavila isto pitanje i otvorila istu temu, shvatila sam da je vrijeme. Vrijeme je da odgovorimo na pitanje kako prodavati uvijek dostupne pasivne programe. Ako želiš ostvarivati pasivne prihode i sanjaš o onim uplatama koje same od sebe sjedaju na račun, ova epizoda je za tebe. Posebno ako već imaš kreirane takve online programe, no oni se iz bilo kojeg razloga još ne prodaju. U ovoj epizodi pričamo o pet strategija kako prodavati takve pasivne programe. Do sada smo svi čuli za taj idealan scenarij. Recimo, sjediš u kafiću ili si na odmoru i tvoj mobitel odjednom zasvijetli sa obavijesti da je nova uplata sjela na tvoj račun. To bi bila definicija pasivnih prihoda. Dakle, pasivni prihodi bili bi prihodi koji ne zahtijevaju tvoje vrijeme, odnosno ne zahtijevaju da ti osobno isporučiš vrijednost. No ta definicija je česta zabluda, Čak i ako se radi o najčešćem primjeru pasivnih prihoda, što je najam nekretnine, to i dalje zahtjeva određeno ulaganje našeg vremena. Čak i ako se radi o dugoročnom najmu na godinu dana, da bismo ostvarili te prihode, potrebno je uložiti određeno vrijeme. Bilo u pronalazak idealnih najmoprimaca, bilo u kreiranje oglasa i fotografiranje nekretnine, bilo u samo održavanje, tijekom najma ili nakon njega. Ako se radi o turističkom najmu, to zahtjeva još više vremena. I vjerujem da neki među vama mogu potvrditi da tijekom sezone takav najam zbilja zahtjeva puno radno vrijeme. Zapravo je vrlo malo primjera čistih pasivnih prihoda i bez obzira na to koji oblik pasivnih prihoda odaberete za sebe, vjerojatno ćete otkriti da oni dalje zahtjeva određeno ulaganje vremena. No, nešto što možemo dugoročno stvariti je smanjiti vrijeme koje je potrebno uložiti i istovremeno povećati prihode. To je nešto čemu težimo i o tome pričamo kada pričamo o pasivnim online programima. Danas ćemo dakle pričati o online edukacijama i programima kao obliku pasivnih izvora prihoda. I podijelit ću s vama pet strategija prodaje takvih programa koje sam i sama testirala kroz proteklih četiri ili pet godina koliko radim po svom akademija postoji. Radim po svom akademija, bila je prvi takav program koji sam kreirala i jako puno me naučila o prodaji pasivnih online programa, a u među vremenu sam kreirala i niz drugih sličnih ponuda u sklopu vlastitog biznisa. Samo u protekloj godini 39% ukupnih prihoda koje radim po svom brendu ostvario stiglo je iz pasivnih izvora i naš cilj je da taj postotak raste kroz vrijeme. Kreiranje takvih pasivnih ulaznih programa omogućuje ti prije svega da svoje znanje i iskustvo učiniš pristupačnijim i da se obratiš nekom novom dijelu svoje zajednice i tržišta, a između ostalog omogućuje ti da skaliraš vlastiti biznis na jedan lijep i održiv način. Pasivni online programi često su cjenovno pristupačniji, za razliku od drugih ponuda koje možda uključuju oblike podrške u živo i time ti omogućuje da dotakneš veći broj ljudi i time tvoj pozitivan utjecaj raste. Razlog zbog kojeg sam odlučila otvoriti ovu epizodu sa prednostima je taj što proces kreiranja jednog online programa nije nužno jednostavan i zahtjeva jednu dobru zdravu dozu motivacije. Za sve vas koji ste već kreirali jedan takav online program, htjela sam osvijestiti da je najteži dio posla veći za vas i nadam se da ste zasluženo proslavili sav trud vrijeme i resurse koje ste uložili na tu temu jednom kada se odvažiš na izazov jednom kada uložiš više svojih tjedana ili mjeseci u kreiranje programa jednom kada savladaš izazove kao što su snimanje obrada odabir platforme proces plaćanja i onda podijeliš informaciju o tome da je tvoj online program napokon dostupan u obliku objave ili storija, što se najčešće dogodi? Najčešće se dogodi jedno veliko ništa. Za razliku od tebe, koja ili koji si tjednima ili mjesecima bio udubljen u kreiranje tog programa, tvoja zajednica najčešće nije imala pojma o tome i ta prva objava ili story im je prvi glas o novoj ponudi. Manji postotak nas će kupiti novu ponudu odmah nakon prve informacije u obliku objave ili storija. Pritom, najčešće se radi o spontanim, impulzivnim kupcima, što je jedan od četiri tipa kupaca, ili pak klijentima i kupcima koji su već radili s tobom i postoji određeno povjerenje i odnos na temelju kojeg će kupiti zapravo sve što kreiraš i lanciraš. Osim njih, za sve ostale kupce i klijente potreban je određeni period lanciranja i prodaje. Istovremeno, nakon tjedana i mjeseci uloženih u kreiranje online programa, velike su šanse da se možda osjećaš iscrpljeno i da nemaš više dovoljno energije i resursa za dati u procesu prodaje. Koliko vas se može poistovjetiti s ovim primjerom? Koliko vas se barem jednom našlo u sličnoj situaciji? Možda ste kreirajući program očekivali i maštali da će nakon te prve objave deseci ljudi kupiti program. I to se onda nije dogodilo. I to onda postaje izvor nezadovoljstva, razočaranja ili frustracije što stvara dodatni otpor prema prodaji i lanciranju programa online. Prvo što moramo razjasniti prije nego što opće krenemo pričati o prodajnim strategijama je da je s kreiranjem i lansiranjem programa najveći dio posla iza tebe, no istovremeno posao time nestaje odgovornost je i dalje na tebi da pričaš o programu, lanciraš, promoviraš ga i na taj način osiguravaš da program dođe do upravo onih ljudi kojima je potreban. Pritom, neki od najvećih izazova kada pričamo o prodaji već dostupnih pasivnih programa koje si već jednom lansirala ili lansirao, je upravo to o čemu pričati drugi, treći, peti put – što novo reći o tom programu koji postoji već neko vrijeme, odnosno kako stvoriti osjećaj hitnosti kada je program dostupan uvijek. Upravo na ta pitanja pokušat ćemo odgovoriti u nastavku ove epizode i podijelit ću s vama pet strategija kako prodavati pasivne uvijek dostupne programe na uvijek nov, zanimljiv i uzbudljiv način. Ajmo redom. Strategija 1 odnosi se na pasivni prodajni ljevak. Ovaj prvi scenarij je idealan scenarij i podrazumijeva da stalno novi ljudi kupuju tvoj program bez aktivne prodaje s tvoje strane. No ako ti nisi taj ili ta koja prodaje svoj program, netko mora i u ovoj prvoj strategiji ajmo razmišljati o tome kako automatizirati tu prodajnu komunikaciju. Evo kako bi mogao izgledati jedan takav pasivan prodajni ljevak. Recimo da si jednom kreirao ili kreirala nekoliko YouTube videa ili blog postova ili podcast epizoda, dakle pričamo o dužim formatima sadržaja koji su uvijek aktualni i koji svaki mjesec otkrivaju stotine i stotine nekih novih ljudi. Ti novi ljudi kroz taj sadržaj po prvi put saznaju za tvoju pasivnu online ponudu. Ako se pritom radi o ponudi koja je vrlo, vrlo pristupačnog cjenovnog ranga, postoji velika mogućnost da će nakon tog videa, podcasta ili blog posta netko odmah automatski kupiti tvoju online ponudu. Za svakoga od nas se razlikuje taj iznos koji smatramo vrlo, vrlo pristupačnim, no kada bih morala generalizirati, rekla bih da ako je cijena ponude manja od 50 eura, sama ponuda može biti promovirana u tom komadu sadržaja. Pritom je glavni zadatak tog sadržaja osvijestiti izazove, pomoći zamisliti mogućnosti i rezultate i ponuditi ponudu kao najlogičniji sljedeći korak. Da bude opipljivije, recimo da prodaješ predloške za grafičke objave na Instagramu u vrijednosti od 33 eura. U tom slučaju dobar duži format sadržaja bio bi nešto ovakvo. Zamisli koliki doseg bi imao tvoj brand kada bi češće objavljivala na Instagramu. Zašto to ne radiš sada? Evo koja su tri najčešća razloga koja čujem među klijentima. Jedan, nemam smisla za estetiku. Dva, nemam dovoljno vlastitih fotografija. I tri, ne znam kreirati objave u kanvi. Odgovor na sva tri najčešće izazova bili bi tvoji predložci u rangu cijene od 33 eura, što je vrlo, vrlo neodoljiva ponuda, posebno kada uzmemo u obzir sadržaj koji joj je prethodio. Ima smisla. Dakle, svaki mjesec bi neki novi ljudi slušali, gledali ili čitali tu objavu i kupovali tvoje rješenja. Pritom je važno da je ta objava SEO optimizirana i da sama po sebi donosi vrijednost. Dakle, želimo već sa samim besplatnim sadržajem nadmašiti očekivanja, između ostalog kako bi ga onda tražilice poput Google ili YouTubea rangirale relativno visoko i nudile kao odgovor kada netko utipka slično pitanje u tražilicu. Dobar primjer toga su tekstovi koje sam napisala u svojoj prvoj godini kreiranja online sadržaja na temu pisanja životopisa i motivacijskog pisma i samo na temelju tih nekoliko tekstova i dalje, dan danas, šest godina kasnije, između pet i sedam tisuća ljudi posjeti moj blog svaki mjesec i svaki mjesec dobijem barem jedan upit vezano za usluge pisanja motivacijskih pisama i životopisa što nije nešto što radim, ali je sjajan primjer ove strategije. Kada kreiram takve duže formate sadržaja kao što je između ostalog i ovaj podcast, volim na njih gledati kao na virtualne online verzije sebe. I to su virtualne te koje nastavljaju pričati o mojim ponudama čak i onda kad ja spavam. I onda pričamo o pasivnoj prodaji. S druge pak strane, što ako je cjenovni rang tvog programa viši od 50 eura? I što ako takav jedan komad sadrža nije dovoljan da bi netko kupio odmah na licu mjesta? U tom slučaju bih radije predložila da u tim dužim, uvijek aktualnim komadima sadržaja promoviraš neki od freebija, neki od besplatnih resursa koje će netko preuzeti u zamjenu za svoju e-mail adresu i koji su temom vezani u samu ponudu, u sami program koji prodaješ. Jednom kada netko preuzme besplatni resurs i time se prijavi na tvoju newsletter listu, zapravo imaš priliku povesti ga na putovanje imaš priliku raspisati seriju od 10 ili 20 mailova kroz koje će netko imati priliku upoznati tvoj brand, dobiti vrijednost, upoznati samu ponudu i između ostalog odlučiti se na kupnju. Online ćeš pronaći niz primjera takvih automatiziranih email sekvenciji i što je viši cjenovni rang ponude koju prodaješ, ja bih preporučila da taj automatizirani niz traje duže. Jer kada netko treba uložiti 500, 1000 eura u tvoj program, zapravo je potrebno vrijeme za izgradnju odnosa i povjerenja da bi netko donio takvu odluku u ovom sada trenutku, u trenutku snimanja ove epizode, nisu aktivne slične email sekvence u sklopu Radim po svom brenda. I to zato što smo ih sve pauzirali kako bi ih tijekom ljeta ponovno pročitala i nadogradila. Zapravo planiramo potpuni redizajn tog email putovanja, email iskustva, pri čemu će postojati različita putovanja ovisno o odlukama koje netko donese i kada razmišljam o vremenskom trajanju, zapravo razmišljam o sekvenci mailova koji će nekome stizati u trajanju od 3 ili 5 mjeseci. Dakle, odmićemo se od onog klasičnog američkog pristupa, pri čemu kada se prijaviš na nečiju listu, posebno tijekom lanciranja, često ćeš primiti 10-15 različitih mailova u tjedan dana. Umjesto toga u raspisivanju jedne ovakve email sekvence vodim se time kako odnose, inače gradimo offline. Kroz one prve dozirane interakcije, kroz dijeljenje prvih anegdota i priča, kroz upoznavanje, kroz dijeljenje vrijednosti. Upravo time vodim se i kada raspisujem ovakvu jednu sekvencu online. Ovakav jedan prodajni ljevak može biti predivan izvor pasivnih prihoda u tvom biznisu. No isto tako, velike su šanse da ćeš ovakav ljevak testirati, mijenjati i nadograđivati kroz vrijeme. Moj prijedlog je da za početak prođeš kroz prvo lanciranje svog programa i pogledaš objave, sadržaj, mailove koje si kreirala ili kreirao u sklopu toga pritom razmisli što od tog sadržaja sada možeš iskoristiti ponovno i na temelju toga kreirati možda dužu podcast epizodu, blog post ili YouTube video ili pak neke od mailova iskoristiti i automatizirati za nove pretplatnike. Moguće je da ti prvi duži formati sadržaja neće imati doseg koji želiš ili da ti prvi automatizirani mailovi neće imati stopu konverzije koju priželjkuješ. No to je skroz ok. Kroz ovaj pristup i kroz testiranje zapravo učiš o sebi, učiš o programu i učiš o tome kako tvoja zajednica voli da joj se prodaje. Na tu temu vrijeme je da prijeđemo na strategiju broj 2. Proveli smo nešto više vremena u strategiji 1 zato što smo kroz nju prošli osnove. Osnove tog prodajnog ljevka, putovanja na koje vodiš potencijalnog klijenta od trenutka kada po prvi put saznaje za brand do trenutka u kojem kupuje tvoj online program. Za razliku od prve strategije koja je potpuno besplatna i zahtjeva samo ulaganje tvog vremena, u drugoj strategiji pričamo o oglašavanju. I dalje se radi o strategiji koja je gotovo u potpunosti pasivna, no zahtjeva određeno financijsko ulaganje. Recimo da postoje duži formati sadržaja koji vode čitatelja, gledatelja, slušatelja prema tvom online programu. No iz bilo kojeg razloga još uvijek nemaju dovoljan doseg. Ako tvoj besplatni sadržaj dolazi do relativno malog broja novih ljudi iz mjeseca u mjesec, to znači da i relativno mali broj novih ljudi preuzima tvoj freebie, što znači da još manji broj ljudi prima tvoju automatiziranu sekvencu mailova, što znači da vrlo mali broj njih ili nitko od njih u konačnici ne kupuje tvoj program. U ovoj drugoj strategiji se zapravo pitamo kako povećati doseg tvog besplatnog sadržaja ili fribija kako bi se veći broj ljudi prijavio na newsletter i napravio prvi korak u tom prodajnom putovanju. Danas na većini platformi možeš na ovaj ili onaj način uložiti u oglašavanje. Budući da smo u prethodnoj strategiji pokrili duže formate sadržaja, u ovoj se možemo fokusirati na recimo Instagram iako objave na Instagramu imaju ograničeni vijek trajanja i jednom kada ih objaviš, one imaju određeni doseg kroz nekoliko dana, nakon čega taj doseg pada ili postaje gotovo nepostojeć. Kroz bustanje objava ili oglašavanje imaš priliku produžiti taj vijek trajanja. Zamisli da kreiraš objavu kojoj je glavni cilj promovirati neki od tvojih besplatnih resursa. Samo na mom profilu pronaći ćeš niz takvih primjera objava kojima je cilj promovirati, na primjer, besplatni planer godina po mom ili 50 predložaka za Instagram storije ili snimku webinara Neodoljivi brand. Nakon inicijalnih prijava, preuzimanja i uzbuđenja, velike su šanse da će ta objava kroz neko vrijeme pasti u zaborav. Da se to ne bi dogodilo, što kada bi svakih nekoliko tjedana ili mjeseci bustala tu objavu? Već kroz ulaganje od 30 eura kroz tjedan dana ćeš ponovno živjeti tu objavu i unijeti novu svježu energiju u taj sadržaj. Pretpostavka je da će kroz tu mini kampanju neki novi ljudi preuzeti tvoj freebie i time se automatski prijaviti na tvoju e-mail listu. Time će početi dobivati prve mailove koji ih vode prema tvom programu i u konačnici x ljudi možda kupi. Ako prateći brojke kroz vrijeme zaključiš da svaki put kada uložiš 35 eura u oglašavanje te jedne objave, u konačnici kroz mjesec ili koliko dana jedna osoba kupi program u vrijednosti od 235 eura, to je sjajan prodani ljevak, to je isplativo ulaganje. To znači da za ulaganje od 35 eura na početku prodajnog ljevka dugoročno dobivaš povrat od 235 eura, čime si zapravo u plusu i čime cijela strategija ima smisla. E sad, oglašavanje je znanost i umjetnost za sebe. I ja osobno jako cijenim stručnjake koji su se specijalizirali za oglašavanje posebno na specifičnim platformama i često sam okružena takvim stručnjacima, budući da puno Dinkovih i mojih prijatelja radi upravo taj posao i to za velike korporacije i brendove osim trikova i ideja koje tako pokupim po putu i onda testiram na vlastitom brendu kroz manje kampanje i zabavno bustanje objava zapravo do sada nismo uložili u takvo oglašavanje na većoj skali moja filozofija je da prije nego što uložim veće količine novca na ulazu u prodajni ljevak želim optimizirati sve korake koji slijede nakon toga jer bez obzira koliko ljudi vidi inicijalni freebie ili inicijalnu objavu, džaba ako svi sljedeći koraci ne vode prema konverziji. Tu pričamo o svakom pojedinom mailu u sklopu automatizirane email sekvence, ali i o samom programu, o nazivu programa, o pozicioniranju programa, o sadržaju na prodajnoj stranici. Zbog toga bih prije većih ulaganja u oglašavanje najprije testirala program. Provela prvih X ljudi kroz sami sadržaj, prikupila prve testimonijale, onda ponovno redizajnirala, osvježila prodajnu stranicu i tek onda potencijalno razmišljala o većem dosegu. Na taj način zapravo štedimo novac kroz vrijeme. E sad ako ne želiš ulagati novac u oglašavanje, pri čemu oglasi prodaju umjesto tebe, ajmo pričati o tome kako ti možeš aktivno prodavati program kroz vrijeme. Treća strategija odnosi se na aktivnu prodaju. Iako bismo voljeli da se programi prodaju sami od sebe i da prodajna stranica govori sve što je potrebno znati o programu, često posebno u prvim godinama od kreiranja programa je tvoja energija ono što ga prodaje. Ono što danas primjećujem nakon godina i godina pričanja o radim po svom akademiji je da postoji jedan dio slučajeva u kojima se ona prodaje sama od sebe. Pritom mislim na preporuke dosadašnjih sudionika kao i na preporuke poduzetnika koji nisu prošli kroz program, ali su čuli za njega. I ono što su čuli je bilo pozitivno, zbog čega ga sada preporučuju drugima. I ponekad, a to se događa sve češće, čujem druge da pričaju o Akademiji kao o glavnom go-to strateškom programu za poduzetnike u prvih nekoliko godina poslovanja. I to me čini neopisivo sretnom. Glavna pouka ove priče je da se to događa danas. Nakon što sam godinama pričala o radim po svom akademiji, jer to je moja odgovornost, to je tvoja odgovornost kao poduzetnika i kreatora nekog online programa. Tvoja odgovornost je pričati o tom programu zato što vjeruješ u njega i zato što vjeruješ u vrijednost koju može donijeti drugima. Ono što se može dogoditi posebno ako se radi o programu i sadržaju koji si kreirala snimio prije šest mjeseci ili par godina, je da nestane to uzbuđenje, entuzijazam, ta vjera u program. To je s jedne strane zato što ti rasteš jako brzo i možete djelovati da je ono o čemu si pričao pričala prije par mjeseci ili par godina početna razina i da sada znaš toliko više. No, samo zato što su tebi danas to znanje, informacije ili primjeri nešto što se podrazumijeva, ne znači da se podrazumijevaju za nekoga tko je tek danas otkrio tvoj brand. Za nekoga tko se tek danas usreće s tom temom će taj sadržaj biti jednako genijalan kao što je bio tebi prije par godina. I ono što se još češće dogodi je da mi sami zaboravimo koliko je taj sadržaj genijalan. Da mi sami zaboravimo što smo sve ispričali u tim video audio lekcijama, u tim modulima, u tim materijalima. Ako danas možda ne osjećaš iste emocije prema tom programu, kao i na prvi dan kad si ga kreirala ili kreirao, moj prijedlog je da danas otvoriš taj sadržaj i prođeš kroz materijale. Ono što bi se moglo dogoditi je da se prisjetiš koliko je taj program vrijedan, i možda i ti naučiš nešto novo, jer ono što se meni često dogodi je da se sjetim primjera koje sam ispričala tada i u međuvremenu u potpunosti zaboravila na njih. I često gledajući vlastite video lekcije iz akademije ili drugih programa, pomislim, "Wow, ovo sam baš dobro rekla." <laughs> također prođi kroz testimonijale prethodnih sudionika, prođi kroz poruke, mailove, dojmove i sve to će ti pomoći da se ponovno povežeš sa ponudom koju si kreirala. To je nešto što ću i sama napraviti prije svakog aktivnog lanciranja akademije i to mi pomaže da puno brže i jednostavnije kreiram prodani sadržaj u sklopu tog lanciranja. Sada se možda pitaš dobro te, ako je Akademija dostupna cijele godine, kako ju onda lanciraš? To što je neki program dostupan tijekom cijele godine ne znači da neću odabrati tjedne kroz godinu u kojima će cijela moja komunikacija biti fokusirana samo na taj program. Od lanciranja do lanciranja moja zajednica raste i neki novi ljudi zaprate brand na Instagramu, neki novi ljudi se prijave na newsletter. To su ljudi koji su teoretski prije par tjedana saznali za brand i možda još uopće nisu naišli na radim po svom akademiju. I moj zadatak je u tih tjedan ili dva ili tri ispričati tim novim ljudima sve što bi i inače ispričala nekome kada lanciram novi program. U tom periodu ćeš kreirati nove prodajne objave na Instagramu, spomenuti svoj program u dužim formatima sadržaja ili u newsletteru. Dakle, tijekom nekoliko tjedana ćeš fokusirano pričati o svom programu. Ako želiš unijeti dodatnu razinu energije u to lanciranje, možda ćeš održati Instagram live ili organizirati besplatni webinar na kojem ćeš ispričati o programu o izazovima koje rješava i o rezultatima koje donosi. Na taj način ćeš program koji je možda snimljen prije par mjeseci ili par godina ponovno učiniti aktualnim i svježim. Čak i između tih lanciranja često ćeš čuti kako spominjem radim po svom akademiju i pojedine module i rezultate sudionika bilo u ovim podcast epizodama, bilo na Instagramu. I na taj način zapravo konstantno podižem razinu svijesti o samom programu. Na isti način gradim brand akademije kao što gradim i radim po svom brand. Dugoročno i kroz vrijeme. I što više ljudi zna da akademija postoji, što je više ljudi svjesno vrijednosti programa, to će i veći broj njih biti spreman na kupovinu u trenutku kada dođemo do strategije broj četiri. Strategija 4 se savršeno nadovezuje na prethodnu strategiju. Dakle, kada pričamo o aktivnoj prodaji, ono što savršeno ide uz to su posebne ponude. Zadnjih tjedana smo puno pričali o tome kako postojeće ponude, kao što su recimo pasivni online programi, ponovno učiniti aktualnima i ako niste, definitivno predlažem da nakon ove poslušate i epizodu pod brojem 97. Jedan od glavnih prodajnih izazova kada prodaješ program koji je dostupan tijekom cijele godine je izostanak osjećaja hitnosti. Budući da se netko i danas i sutra i za tri mjeseca teoretski može pridružiti nekom programu, zašto bi se pridružio danas. I budući da smo svi mi pomalo skloni prokrastinaciji kada kupujemo nešto novo, posebno kada ulažemo u sebe, često se dogodi da odgađamo donošenje ove odluke o kupnji. Ako je tvoja odgovornost pomoći im donijeti tu odluku, onda se moramo pitati zašto. Zašto bi se netko pridružio baš danas ako se jednako tako može pridružiti i za tri mjeseca? dvije stvari o kojima pritom možemo razmišljati su ili posebna cijena ili dodatna vrijednost. Ajmo kratko proći kroz obje opcije. Kada pričamo o posebnoj cijeni, zapravo pričamo ili o popustima ili o povećanju cijene programa. Pričamo se netko još vrlo kratko može pridružiti programu po postojećoj cijeni. Ja osobno na povećanje cijene ne bih gledala kao na redovitu strategiju, budući da to nije nešto što ćeš raditi svakih nekoliko mjeseci, no kada ta odluka strateški ima smisla, u tom slučaju može biti povod i temelj za jedno jako lijepo lanciranje. Kroz godine samo smo nekoliko puta povećavali cijenu akademije i to ili onda kada bih kreirala i lancirala potpuno novi modul ili kada bi vrijednost samog programa značajno nadmašila ulaganje. Kada osjetiš da je vrijeme i odlučiš povećati cijenu, nemoj to napraviti na brzinu i preko noći. Daj si nekoliko tjedana kako bi iskomunicirala, iskomunicirao to svoj zajednici, kako bi svaka osoba u toj zajednici dobila tu informaciju i iskoristila posebnu priliku ako to želi. S druge pak strane, ono što može stvoriti zabavan osjećaj hitnosti su popusti. Ja osobno nemam ništa protiv popusta kao strategije i s razlogom se koriste u biznisu, no volimo njima razmišljati na ovaj način. Kada se radi o ulaznim, zabavnim, neodoljivim ponudama u rangu cijene do 50, možda 75 eura, Rekla bih da se možeš igrati s popustima i ti popusti mogu iznositi i 50 i 75% što se mene tiče. Jer glavni poslovni cilj takvih ponuda je da se što veći broj članova tvoje zajednice odluči na kupnju po prvi put i da što veći broj njih po prvi put postanu tvoji klijenti. Kada razmišljam o vlastitoj ponudi snimke radionica koje sam nekad održala u živo bile bi dobar primjer toga. Dakle, cijena takvih radionica koje organiziram je obično u rangu cijene oko 100 eura. I jednu takvu snimku radionice bi u sklopu neke posebne ponude ponudila i za 47 eura recimo. Kada pak razmišljamo o programima višeg cjenovnog ranga? pri čemu ja osobno na radim po svom akademiju gledam kao na glavnu ponudu u sklopu radim po svom brenda. U tom slučaju bi popust od 50% zapravo umanjio percepciju vrijednosti akademije. Akademija je toliko vrijedna da bi to bila šteta. Upravo zbog toga se u prodaji akademije puno češće odlučujem za dodavanje dodatne vrijednosti umjesto za popusta. Na primjer moja strateška odluka na samom početku prilikom lansiranja prvog modula akademije bila je da će svatko tko se pridruži u tom trenutku po toj cijeni dobiti neograničen pristup i svim budućim sadržajima. I dan danas postoje sudionici koji su se akademiji pridružili po cijeni nižoj od 100 eura i u međuvremenu dobili pristup svim novim modulima i svim sadržajima koji su stigli kasnije. Uz nove module sam kroz godine kreirala cijeli niz dodatnih sadržaja za Sudionike Akademije, među kojima su radionice poput Odaberi pravu biznis ideju ili Neodoljiva prodaja u inboxu. To je i cijeli niz različitih webinara koji su bili rezervirani samo za Sudionike Akademije. Također organizirala sam i predavanja sa stručnjacima i svi ti sadržaji danas stoje u bonus sekciji Akademije i povećavaju vrijednost samog programa. Također, nedavno sam organizirala i live rundu Akademije gdje su svi sudionici tijekom četiri tjedna imali pristup četiri Q&A druženja na kojima smo zajedno prolazili kroz module i odgovarali na specifična tematska pitanja. Svaki taj dodatni sadržaj, radionica, webinar stvara sasvim prirodan osjećaj hitnosti budući da postoji logičan datum početka, i ne samo to, unosi i osjećaj ekskluzivnosti budući da je rezerviran samo za sudionike tvog programa. Pritom pričamo o dva vrlo moćna psihološka elementa u prodaji koji prodaju čine vrlo uzbudljivom. Također, na isti način svoj online program možeš iskombinirati s drugim ponudama. Bilo da pričamo o drugim online programima ili o drugim uslugama. Tako sam, na primjer, i sama radim po svom akademiju, nudila u kombinaciji sa programom Intuicijom do cilja ili pak u kombinaciji sa privatnim kolom u trajanju 90 minuta. Pritom su ta obično vrlo kratka, zabavna, uzbudljiva i ono što možeš je takve ponude učiniti i ograničenima. Možeš definirati da ta ponuda vrijedi samo za prvih pet ili deset prijavljenih. Na taj način u ponudu unosimo i treći uzbudljiv psihološki element, odnosno ponudu činimo limitiranom. Ovdje dakle pričamo o aktivnim lanciranjima i aktivnoj prodaji. No, zanimljivo je spomenuti da slične ponude i slične psihološke elemente možeš ugraditi u svoju email sekvencu. Na primjer, u neke od tih automatiziranih mailova možeš ugraditi slične posebne ponude, bilo da se radi o dodatnoj vrijednosti ili posebnoj cijeni, i definirati rok trajanja, reći da ta posebna ponuda vrijedi samo sljedeće tri dana. Na taj način i automatiziranu sekvencu mailova činiš jednako uzbudljivom i privlačnom. Ok, nadam se da do sada već imate neke nove ideje i strategije koje želite testirati. I ako da, podijelite sa mnom o čemu se radi bilo u komentarima ispod ovog videa, ako ovu epizodu gledate na youtube bilo na Instagramu. Na Instagramu me možete pronaći pod etteazavacki. Time dolazimo do zadnje strategije u ovoj epizodi, a u zadnjoj strategiji pričamo o afilijet suradnjama. Općenito kada pričamo o affiliate marketingu, zapravo pričamo o dogovoru u kojem smo spremni nekome dati određeni postotak od svake prodaje ako je ta prodaja došla putem pre, njihove preporuke, odnosno putem njihove recimo web stranica. Ako na primjer pogledaš dosadašnje sudionike koji su prošli kroz program, velike su šanse da među njima postoje prirodni ambasadori to su oni ljudi koji su toliko zadovoljni programom da prirodno svima oko sebe pričaju o tom iskustvu. To je ona najljepša vrsta kljenata i osobno bih u sklopu Radim po svom akademije voljela dugoročno kreirati neki afilijet program u sklopu kojega mogu nagraditi takve sudionike. To je jedna od onih ideja s kojima se za sada samo igram, no poprilično sam sigurna da će se realizirati u nekom trenutku. Također, ovdje možeš razmišljati i o suradnjama sa drugim brendovima i kreatorima koji imaju komplementarnu zajednicu tvojoj i dijele slične vrijednosti. Ovisno o dogovoru i na što se koja strana obvezuje, to može biti jako lijepi primjer kolaboracije. I recimo da se netko tijekom lanciranja obvezuje lancirati tvoj program jednako kao da prodaje nešto svoje i ti mu pritom daješ 50% od svake prijave koja je došla putem njega. Spominjem upravo ovaj primjer zato što postoji na tržištu. Recimo, Marie Forleo u sklopu svakog lanciranja odabire ograničeni broj takvih kreatora, ambasadora i onda, prema zadnjim informacijama koje imam, svatko dobiva 50% od prijava koje su stigle putem njihovih linkova. Sigurna sam da postoje brendovi koji se obraćaju vrlo sličnoj publici kao i ti, no možda ih uopće ne zanima edukacija i možda uopće ne žele kreirati vlastite online programe, pri čemu bi im ovakav dodatni izvor prihoda mogao biti vrlo zanimljiv. Time dolazimo do samog kraja današnje epizode. Nakon gotovo 40 minuta i pet strategija kako prodavati pasivne, uvijek dostupne online programe, došli smo do samog kraja ove epizode prema svemu sudeći, ova epizoda je jednako tako mogla biti i samostalna radionica. No, na ovaj način znam da će biti dostupna svima. A svatko od vas, svatko od vas ko gradi vlastiti biznis, zaslužuje doživjeti taj trenutak u kojem sjedite u kafiću ili ste na odmoru i mobitel zasvijetli sa novom uplatom. Taj scenarij se ne događa nužno preko noći, ali je svakome od vas više nego dostupan. Nakon svih ovih strategija, ideja i primjera, meni najvrijedniji trenutak je čuti vaše dojmove. I ako imate bilo što reći na ovu temu nakon ove epizode, pišite ili u komentarima ispod ovog videa ili mi pišite na Instagramu. Na Instagramu ćete me pronaći pod etteazavacki. Baš sam zahvalna što ste tu i uzbuđena zbog svih ciljeva koje ćete tek ostvariti i do prve sljedeće epizode navijam za vas. P.S. Ovih dana igram se s idejom posebnih zabavnih ponuda tijekom svog rođendanskog mjeseca. I ako želite ostati u toku, definitivno zapratite Radim po svom brand, bilo na Instagramu, bilo na newsletteru. Ostavit ću link za prijave u opisu ispod ove epizode. Hvala ti na druženju, nadam se da ti je ova epizoda dala novu perspektivu za razmišljanje i primjenu u tvom biznisu već danas. Jer ako ne sada, kada? Već danas imaš sve potrebno za izgradnju posla i života po svom. Ako ti se sviđa Radim po svom podcast, pozivam te da ga ocjeniš i ostaviš recenziju. Također, ako još nisi, klikni na link u bilješkama ispod epizode i istraži besplatne resurse i treninge koje redovito osvježavam na svojoj stranici. Klikni na link, a mi se slušamo već u sljedećoj epizodi.